u ovotjednoj Kulturami donosimo. Posjetili smo izložbu nizozemsko-hrvatskog slikara Ronalda Aleksandra Lindgrena. Aktovi i pizaže oduševili su posjetitelje. Tamburaško društvo Ferdo Livadić iz Samobora s Međunarodnog festivala mladih vratilo se sa zlatnom plaketom. Velika proslava Aninovog u Samoboru donijela dašak starih vremena. U srcu Zagorja svoja umjetnička djela izložio je akademski slikar, nizozemac Ronald Aleksandar Lindgren. Izložba u Galeriji izvorne umjetnosti u Zlataru objedinila je 24 djela slikana tehnikom akvarela i ulja na platnu. Ulje na platnu je uvijek ženski akt, a akvareli su pejzaži, najveći dio. Ako nisu pejzaži, onda su portreti. I u ova soba desno, to su slike od prošle godine. Akvareli su isto od prošle godine ili su od moje najnovije radove. Pejzaži su mi prekrasni, rad je na svoj način, on je svoj. Inače njegov djed bio je poznati nizozemski slikar, rodio se početkom 20. stoljeća, znači 1916. umro 1999. Upravo je njegov djed, značajni nizozemski slikar, po kojem je Ronald dobio ime, zaslužan za današnje Lindgrenovo bogato stvaralaštvo. Po uzoru na njegov pejzaž, koji je također izložen u Zlatarskoj galeriji, nastala su sva ostala umjetnička djela ovog hrvatsko-nizozemskog slikara. Prvi pejzaž je bio Zorgvliet, to je slika iza mene, i to je moj djed slikao kad on je bio živ, i ta slika sam ja upotrebio da učim slikati pejzaži i akvareli. Kroz Lindgrenove pejzaže prožimaju se motivi hrvatskog krajolika. On kroz svoj vizualni rad kombinira različita iskustva, često koristeći sadašnjost i prošlost. Neobičnim smirujućim aktovima, rađenim tehnikom ulja na platnu, oduševio je sve posjetitelje. Pokušao sam razumjeti umjetnika. Kad bi birao recimo između pejzaža i aktova, onda su me aktovi uspješnije, jer u njima vidim neku logiku, geometriju. Naime, ljudsko tijelo kao piramida prema gore, žensko tijelo jača prema dolje, o kukovima, bokovima, gore glava špicasta, lica su sva više manje ženska, slična kao da imao predložak, jedno dvije face samo, u svim aktovima, ista faca. I onda još drugo, znači piramida od ozdo i obrnuta piramida od ozdo prema dolje. Sastaju se u sredini, doživlja je kontrapunkta prirodnog i u njemu su važne oči. Oči ovih žena, aktova, zrače nečim posebnim, daju posebno, meni barem, posebne doživljaje tog smisla, trokota obrnutog i pravilno postavljenog. Aktovi su neobično zanimljivi i drago mi je što ovi modeli, odnosno aktovi, nisu onako nekakve mršavice. Eto, to mi je posebno drago, ali mislim ja više volim pejzaže. Ovaj rođeni Slovenac odrastao je u Nizozemskoj, gdje je na Rotterdamskoj akademiji 2001. godine diplomirao vizualnu umjetnost. Svoju sreću pronašao je u Hrvatskoj, točnije Krapinskim Toplicama, gdje i stanuje već 4 godine. That's because my wife studied in Paris. She's French and she got a subsidy or stipendia to study Croatian in Zagreb. And so we moved from France to Zagreb so she could study here, and actually since then we never left because we like it. Aktovi i pejzaži Ronalda Aleksandra Lindgrena pružaju izuzetan vizualni poticaj, a pogledati se mogu do 27. kolovoza. Dragi gledatelji, vi gledate emisiju Kulturama, a danas je s nama Ronald Aleksandar Lindgren. Gospodine Lindgren, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, kako ste? Evo, nalazimo se u galeriji gdje je postavljena vaša izložba, pa zanima nas, s obzirom da ste rođeni u Sloveniji, a djeci sve mladost ste proveli u Hrvatskoj i Nizozemskoj, što pamtite iz tog razdoblja i jeste li od malena pokazivali interes za slikarstvo? Pa ja sam bio otprilike beba kad smo otišli iz Hrvatske, tako da ne puno pamtim od tada, ali u Nizozemskoj naravno, tam sam odrastao i tam sam
tam učio i svašta od Hrvatske. Svaka godina smo došli tu da vidimo familija i da idemo na more. I pamtim da je uvijek bila puno sloboda, kao djece. Uvijek smo bili vani, igrali smo za prijatelji ili u more, tako da od taj dio je, imam samo dobre ideje i kako se to kaže? Sjećanje. Tako je, da. Evo, vaš djed je bio slikar, pa što se sjećate vezano uz vašeg djeda i koliko je on utjecao na odabir slikarstva kao vašeg poziva? Teško reći, jer u početak kao djete, on je bio kao normalan za nas. Nije bio kao neki čovjek koji ima veliki impakt na nas. On je bio nas djed i to je bio to. Kad sam bio malo starije, onda sam isto imao valjda iste gene da sam htio crtati i onda sam nakon toga počeo grafite. I nakon toga sam puno više razumio od njega kako on radi, kakve ideje ima, koncepti, boje i materijale. I to je bio kao početak moje karijere, mislim. Nakon taj dio grafite, još onda sam otišao u akademiju i onda je to sve bilo zajedno. To ja idem u isti smjer. Evo, diplomirali ste 2001. u Rotterdamu. Što se događalo zapravo od tada i kako je tekao taj vaš put bavljenja umjetnošću? Pa nakon studije, onda nisam puno radio. Onda početak je bio puno više drugo. Mislim, nisam puno slikao tam, tu i tam, ali puno više sam napravio videofilme umjetničke. A celi put je druga priča, to ide iz Haga do Engleska, do Pariza, do Hrvatske. I to je već koliko, 17 godina, tako da. To je dosta dugo. Ali prve koraci su bili kao video snimatelj. Napravio sam umjetničke filmove, jedan dokumentarni film koji još uvijek volim jako puno. Možete gledati na moju web stranicu. I ponekad sam slikao, nisam puno slikao tada, tu i tam. Slikati za ulje je često za mene bio kao borba. Mučim se i još uvijek danas mislim da to je vrlo teško za mene. Mislim, imam ideje i svašta, ali materijal, boje, kompozicije, to ti je stalno neka borba. I često sam mislio, nakon ova slika, onda neću više, gotovo. I sad sam počeo akvareli i ove akvareli imaju slično, ali drugačiji proces koji, pa ipak je isto ponekad borba, ali na neki način ide lakše. Ali to ne znači da je više interesantan. Mislim, slikati na ulje je još uvijek moj prvi. Evo, ako se ne varam, posljednje 4 godine živite u Hrvatskoj. Kako ste odlučili doći u Hrvatsku? Moja supruga Elza, ona je dobila stipendije studirati hrvatski u Zagrebu. Ona je prije studirala na Sorboni u Parizu. I onda smo odlučili pola godina biti u Zagrebu. I od tada smo mislili, baš lijepo, mi ćemo ostati. A nismo mislili za uvijek, možda jedna godina, možda dvije. I onda smo živjeli u Zagreb, ali nakon toga smo našli vikendicu u Krapinske Toplice i sad smo oduševljeni tamo, nećemo ići van. Kako izgleda jedan vaš dan u Krapinskim Toplicama? Danas radimo puno u vrtu i to stalno. I inače imamo dvije psi i slikam puno. I to je u biti to. Ponekad idem u shoppingu ili u Zagreb ili ponekad kod familije.
ali inače je to vrt i slikanje. Kako su vas se dojmili lokalni ljudi? Odnosno, s kojim, vjerojatno ste se s nekim preprekama suočili, pa kako ste ih riješili? Pa naše, mi smo na bregu i naše susjedi svi su ljubazni ljudi. Ponekad učim nove riječi od njih, zagorski. I inače, ljudi su vrlo pozitivni, barem koliko ja znam. Čujem ponekad da nije uvijek tako, ali naša iskustva je dobra, mislim. Pozitivno. Koliko ste imali problema, kako ste svladali hrvatski jezik? Kako su izgledali vaši početci učenja ovog jezika? Iskreno, nisam nikad učio hrvatski. Samo od slušati familija i biti van, vježbam na taj način koji nije baš dobro, znam. I supruga govori naravno engleski, tako da doma govorimo engleski. A nadam se da sljedeća godina će biti malo bolje. Ali teško je, izuzetno teško, barem mene. Evo, vratimo se slikarstvu. Ovdje vidimo i krajolike i ženske akte. Pa evo, zanima me, zašto vas inspirira ta ženska nagost? Figura je uvijek interesantna. To i muški, mislim, ali ženski malo više zbog to, mislim, to. Kod muških je to malo više ovak, mislim, to u globalu. Ali ženska akt, to mi je zanimljivo jer mogu crtati figura, dodati boje i na taj način rodi se karakter. To je to. Ako je to dovoljno. Evo, kako izgleda život umjetnika u Nizozemskoj, a kako u Hrvatskoj? Je li Hrvatska nudi dovoljno mogućnosti za bavljenje umjetnošću? Kako gledate na to? Već dugo nisam bio u Nizozemskoj, ali znam da izložbe, malo teže je dobiti izložbe tamo i ima dosta puno konkurencije. Puno ljudi slikaju ili rade skulpture, ima puno umjetnika tamo. I valjda i tu, ali mislim da tu na neki način je lakše ili ljudi su više otvoreni. Ali umjetnički put, pa. Ja ne idem baš van za moje slike. Čak puno ljudi ne znaju da ja sam slikar. Tako da, za neki ljudi su, oni su stalno van ili na televiziju. Onda znaju, za mene je to kao pokriveno. Kao sam rekao prije, počeo sam pejzaži prošle godine, to je potpuno novo za mene i zanimljivo. Imam još dugi put da okrijem. Otkrijem. Točno. Ali vidio sam, mislim doma, slike su na zidu. Kad gledam ove slike ulje na platnu, onda mislim to su dobre slike. To je okej. Neke su zanimljivi nego druge, ali kad gledam ove akvarele, onda ostanem sretan. To je nešto novo i drugo, ima drugi efekt na mene. Kao ulje to je profesionalno, a ove akvarele to mogu napraviti slobodno, bez granice. I ja mislim da taj efekt osjećam. Za vas slikarstvo?
puno stvari, puno, to je moj život. Tako da mislim o tome stalno, kad idem spat, mislim o tome kad se budim, idem slikat. Slikarstvo je vrlo bitno. Dosta na način da ne mogu bez. Što zapravo želite poručiti gledateljima kroz svoje slike? Pa ponekad hoću da vidi, da vide stvari koje nisu prije vidjeli. I sad za ove akvarele mislim da pa bilo bi lijepo ako i oni imaju pozitivan efekt kad gledaju to. Ali za na primjer ženske aktove to je malo drugačije. Tam igram više za koncept. Želite li još nešto dodati? Ne, to bi bilo to, mislim. Hvala na sudjelovanju u našoj emisiji i želimo vam svako dobro u vašem radu. Hvala lijepo, hvala što sam bio tu. Tamburaško društvo Ferdo Livadić iz Samobora postiže izvrsne rezultate. Samo u zadnjih godinu dana desetak puta našli su se na visokom mjestu, sudjelujući na domaćim i inozemnim natjecanjima. Upravo su se vratili sa Slovačkog međunarodnog festivala mladih Bratislava 2018, a u Samobor su sa sobom ponijeli zlatnu plaketu. Trenutno slove i kao prvaci Hrvatske među tamburaškim orkestrima. Bilo je jako puno ansambala, bilo je zborova, 20-ak iz, mislim, 8 zemalja, znači Izrael, Bugarska, Latvija, Njemačka, Belgija, Hong Kong i Kina. Stvarno ovoga jaka konkurencija. I svaki od tih orkestara i ansambala jako dobro se priprema, zato jer je kompetentan stručni međunarodni žiri, sve su to samo profesori, poznavatelji, vrlo dobro glazbe. Naravno, oni ne znaju tambor, ali ocjenjuju glazbu ukupno. I to su članovi Slovačke, Njemačke, Hong Konga i Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, stvarno jedna kompetentna ekipa. Samoborska starija sekcija tamburaškog orkestra ocjenjena je s izvrsnih 96 od mogućih 100 bodova. Ovaj rezultat postigli su u žestokoj konkurenciji među više od 1000 svirača i pjevača iz Kine, Njemačke i Belgije, što njihov uspjeh čini još značajnijim. Mi smo željeli tambur predstaviti, znači više tambura nije samo narodno glazbalo, već i umjetničko glazbalo, pa smo stvarno napravili jedan jako veliki presjek našeg ovoga repertoara. Izveli smo i umjetničku glazbu pisanu baš za tamburaški orkestar, zatim jednu naravno i narodnu polku iz našeg kraja, jedan jazz standard i transkripciju klasike. Znači to je bio stvarno od do repertoar i mislim da smo stavili jako dobar dojam. Može bolje, ali mislim da smo napravili jako dobar posao. Samo jedan orkestar je imao više bodova od nas i mislim da je to odličan rezultat. Pa kako onda može bolje? Pa mogli smo biti bolji od njih. Tamburaško društvo Ferdo Livadić postoji od 1971. godine. Djeluje u 4 sekcije, a u posljednjih godinu dana mogu se ponositi brojnim izvrsnim rezultatima. Prije svega to bih istaknuo prvu nagradu na međunarodnom festivalu u Nirpeltu u Belgiji prošle godine. Nakon toga smo nastupili na državnoj smotri tamburaških orkestara gdje smo osvojili također prvo mjesto, dakle službeno smo u ovom periodu prvaci Hrvatske što se tiče tamburaških orkestara. Prvaci Hrvatske sada su na ljetnoj stanci, a u jesen nam pripremaju novi tamburaški spektakl. Samoborci i posjetitelj Janinovskog bala imali su prilike na tancplacu uživati u pjesmi, plesu i gastrodelicijama povodom blagdana Svete Ane. Manifestacija se održala u organizaciji udruge Etno Fletno i to 5. godinu za redom. Na brdu Tepecu, gdje je smještena kapela Svete Ane, održao se već tradicionalni Aninovski bal. Prekrasno, domaće je domaće. Da, mi koji živimo vani, za nas su emocije i osjećaji 500 puta veći i to doživit u životu, da smo doživjeli, hvala dragom Bogu.
i Svetoj Ani koji posjećujemo sa djecom, sa bila dok su mali bili, i oni dan danas kad stignu dojdu s menom skupa, tako da nemam riječi. Koliko je važno? Pa što da je važno? Jer če, mi se svi sjećamo prije 13. stoljeća kad smo se upisali u katoličku vjeru, to znači moramo uzdržavati ovu vjeru. Malo tanc, malo ovaj, kak bi rekla, naše pjesme. Ili običaje, općenito, ne? Bilo je puno više predstave, onda su bile narodne nošnje, što su plesali, bilo je mnogo bogatije što se tiče narodnih nošnji. Ono što je cilj, da se svi ovdje dobro osjećaju, da nakon ovog duhovnog dijela gdje se posvećuju sebi, svojim molitvama, da ostanu u ovoj prekrasnoj prirodi, u Anin Perivoju, i da se zajedno malo podružimo. U povodu Aninovog u Samoboru se održava mnogo manifestacija, s time da su Aninovski bali proštenje centralno događanje kojemu je cilj potaknuti ljude na druženje. Posjetitelji su tako imali prilike uživati u bogatoj glazbeno-kulturnoj i gastronomskoj ponudi te osjetiti tračak proštenja kakva su nekad bila. Evo, ovih dana u Samoboru se odvija manifestacija povodom Aninova. Svaki dan je neka zanimljiva manifestacija, a vrhunac svega toga su upravo današnja događanja koja se ovdje odvijaju u ovome Perivoju, što nas jako veseli. Evo, i vidi se po Samoborkama i Samoborcima koji su se odazvali u velikom broju. Vrlo jednostavno, da se ljudi druže, da ljudi ne trče samo doma na mobitele, na televiziju, nego da se upravo obnovi naša domaća reč, druženje, pjesma, i eto, mislim da je to najbitnije od svega. Proštenje u povodu Svete Ane ima bogatu prošlost i nekada je nosilo velik značaj i izvan samoborskog kraja. Svete Ane proštenje vam je eto najveće naše samoborsko proštenje. Nisu vam dolazili sa svih krajeva, ne samo Samoborci, nego i od vas iz Zaprešića, Sklinča sela, ne znam od kuda sve. I ostajalo se je po cijele dane na tim proštenjima. Svi smo se silno veselili. Međutim, kak se je to zadnje vrijeme sve zaumrlo, apsolutno nije bilo. Ljudi su došli na misu i kroz šumicu odmah doma. I udruga Etno Fletno, kao što smo mi udruga za očuvanje tradicije običaja našega kraja, mi smo odlučile da bi mi to malo obnovile. No, međutim, evo, kao što vidite, isplatil se trud i zaista smo vesele da ljudi se zadrže, da sad, evo, u ovom službenom diju posle mise, da se svi okrepe, pojedu, popiju, a na kraju svega najbitnije je i ples i druženje. I tako je petu godinu za redom udruga Etno Fletno barem na jedan dan vratila dašak zlatnih vremena na tanc plac u Anindolu.